Mija i Artijevci. O, bok svima. Pa vi ste već tu. Ja sam Mija i ispričat ću vam jednu neobičnu priču. Jeste spremni? Udobno se smjestite. I krenimo u pustolovinu. Kao i svaka priča koju ste do sada čuli, i ova počinje negdje jako, jako daleko. Ali ne iza 7 gore i 7 mora, a ne. Ova priča počinje daleko u svemiru. Draga Mija, ovo pismo šalju ti tvoji prijatelji Copy i Paste s planeta Art. Ponovo smo u nekim problemima i treba nam tvoja pomoć. Kad te opet možemo vidjeti? Tvoji Copy i Paste. Dragi Copy i Paste, drago mi je da ste mi se javili. Već sam se zabrinula gdje ste. Dobro, zašto nam ne odgovaraš? Poslali smo ti poruku prije točno 365 dana. Dečki, otkud vi? Malo ste me prepali. Upravo sam pročitala poruku i krenula odgovarati. Čekajte, 365 dana? Pa ja sam vašu poruku dobila sad. Sad? A joj, da, kod vas vrijeme sporo prolazi. Dobro, već smo mislili da si nas zaboravila. Vas? Nikada. Dobro, gdje gori? Je li sve u redu na Artu? Sve je i više nego odlično. Pjesma je postala pravi hit. Odlično! Pa to ste i htjeli, zar ne? Da! Ali onda se dogodio problem. Koji? Kapetan Kat! Recimo to ovako. Prošli put kada smo te posjetili, naučila si nas što je umjetnost. Kako nastaju knjige, filmovi, glazba, slike i da ljudi koji ih stvaraju od njih žive. Pomogla si nam da prestanemo krasti tuđa djela i da sami stvorimo pjesmu s kojom smo vratili umjetnost i spasili naš planet Art. Tako je, da. A pjesma je postala hit na Artu i što se sad dogodilo? Nažalost, ovaj put nismo problem mi. Već Kapetan Kat. Ko je sad taj? Kapetan Kat je pirat. Nitko točno ne zna gdje pirati žive. Vjeruje se da su od Arta udaljeni 2 svemira, 36.527 zvijezda iza plavog sunca. Često putuju, pa je malo teško odrediti gdje im je dom. Čekajte malo, plavo sunce. Pirat, pa dobro, gdje vi živite? Pa na Artu. Zar si već zaboravila? Ne, nisam, ali nikada nisam čula za plavo sunce i 2 svemira. Joj, Mija, moramo te jednom provozati do Arta. Ajde, vratimo se mi sad piratima. Pirati samo žive od krađe i kriminala. Kradu sve, od odjeće, obuće, glazbe, filmova, hrane, mobitela, kompjutera. Onda to dalje prodaju. Zamalo sam i ja postao kao oni, ali ti si me na sreću prošli put spasila. Baš sam htjela reći da me na nekoga podsjećaju. A dobro, a gdje ste vi uopće upoznali tog kako se zove? Kapetan Kat. Nakon što su opljačkali većinu planeta, pirati su došli do Arta i to baš na dan kada se na Artu održavalo veliko slavlje i naš prvi veliki koncert. Copy i ja smo po prvi put nastupili pred cijelim Artom. Da. I pjevali smo naše pjesme. Da. Pirati su nas cijelo vrijeme snimali. Čekajte, dečki. Pa možda vas samo vole. Možda su vaši fanovi, obožavatelji. Oni nas vole. Fanovi. Mija, daj ne budi smiješna. Vidjeli su kako smo popularni i kako svi pjevaju naše pjesme. I sada žele uzeti naše ime i pjesme i osvojiti sve. Sve ćemo vam uzeti, i ime, i pjesme, i prodavat ćemo ih kao svoje, a vi nam ne možete ništa. Niko nam ništa ne može. Joj, kako ne volim te pirate. Mora postojati način da se od njih obranimo. Mora. Tek sad shvaćam kako su se osjećali svi oni na Artu od kojih smo Paste i ja krali. Užas. Srećom naučili smo koliko je važno poštivati tuđi rad.
Možda je ovo naš sljedeći zadatak. Copy i paste i Mija u borbi protiv pirata. Joj, to zvuči odlično. Oba, moji prijatelji, prije godinu dana niste ni znali što je pjesma, niti kako nastaje. A sada ste zvijezde koje mijenjaju svijet. Dečki, jako sam ponosna na vas. Ali postoji jedan problem. Ne znam kako vam pomoći. Molim? Kako? Pa, ne mogu baš imati odgovore na sva vaša pitanja. I stvarno ne znam tko su ti pirati. I dalje, ne znam tko su. Nema nam pomoći. Svemirom će opet zavladati zlo. Svi će krasti. Opet će nestati umjetnost. Grozno. Grozno. Ne možete nas zaustaviti. Dečki, polako. Rekla sam da ne znam odgovor na vaše pitanje, ali nisam rekla da odustajem od zadatka. Kako si nas uplašila. Ok, idemo na posao. Pirati, krađa, kako se zaštititi. Svaki čovjek na svijetu ima ime. Evo, ja se zovem Mija, ti se zoveš Copy, a ti Paste. Joj, Mija. Da, pa upoznali smo se. Ali samo ime nije dovoljno. Kako ga zaštititi? Ti si od ove knjižnice i ovoliko knjiga skroz polupala lončiće. Evo, i ova čokolada ima ime Milka. Ovaj laptop zove se Apple, ovaj mobitel Samsung, ovaj sok Coca-Cola, ovaj CD Vita. Dobro, i? Kako nam laptop, čokolada, knjiga i Coca-Cola mogu pomoći? Da ih skuhamo u tajni napitak. Kako ja volim čokoladu. Joj, dečki! Ona priča kao da ima temperaturu. Ma treba vam ime i izgled tog imena, kao što ima Milka, Coca-Cola i Samsung. Dečki, vama treba logo. Ili, kako mi to u Hrvatskoj kažemo, žig. Ja to uopće više ne pratim, da. Ne znam. Logo ili žig je jedinstvena slika koja predstavlja nešto, neki proizvod. U vašem slučaju ta slika bi predstavljala vas. Pomoću te slike lakše će vas svi prepoznati i neće nasjesti na loše piratske trikove. Čekaj malo. Baš dok smo putovali prema tebi vidjeli smo neke zanimljive natpise. Ma to je glupo. Pa ne pjevamo o jabukama. Treba biti nešto tajnovito, zagonetno. Nešto da se svi pitaju tko je to. To je zanimljivo. Ma ne dolazi u obzir. Onda bolje da se zovemo copy i paste, ali da imamo različite boje. Ma meni to izgleda glupo. Bolje je ovako nešto. Dečki, pa što to radite? Pa smišljamo logo. To si nam rekla. Ovi žigovi, njihov izgled i boje koje ste mi pokazali već postoje i označavaju određene proizvode. Ovaj znak je Nike, ovaj je Apple, ovaj je Coca-Cola, ovaj je Google. Za vaše ime moramo napraviti novi logo, nešto što ne postoji, što će biti samo vaše i što vam nitko neće moći ukrasti. Oprosti, a nismo te tako razumjeli. Znači ovo što smo ti donijeli nije dobro. Ma da, nije dobro. Mislim, vi ste s ovim samo precrtali ono što već postoji i dodali svoja imena. I to upravo pirati rade vama. Morate smisliti nešto originalno. Ovo je teško. Teško. Napišite svoje ime. I oko njega nacrtajte sve ono što volite. Sve ono što copy i paste jesu. Evo njih opet. Pa kako to naprave? Kad bi ja tako mogla nestati, kad god mi padne na pamet. Gotovi smo. Umjetnost je puno više od kopiranja. Paste i ja dobili smo imena copy i paste jer smo još kao djeca u školi sve kopirali od drugih. Nikada nismo sami nešto stvorili sve dok nismo upoznali tebe. A s ovim logom i našom glazbom želimo svima prenijeti poruku koliko je važno biti originalan i kreativan. Odlična poruka, dečki! Opet ste uspjeli!
a ne Mija. Zajedno smo uspjeli. Kad ovaj logo stavimo na vašu glazbu, na vaše majice, Ili čokolade. svi će znati da ste to vi, a ne pirati. Idemo odmah registrirati taj vaš logo. Znate gdje? U Državni zavod za intelektualno vlasništvo i konačno stati na kraj piratima i kapetanu, kako se zove? Kat. Naša priča još nije gotova. A, ne, sredit ću ja vas kad tad, copy i paste.